E, pa zato što smo zagrizli i kratkovidni podredili državu sebi. Zato. Jer je mislio da će se izvući, mislio da će stradati HEP. Mislite da je to sve napravio da bi se obračunao s Barbarićem? Pa recite vi meni drugi razlog. Znači, da me sad, da me krivo ne držite. Ja vam neću imenom i prstom pokazati i upreti. Ja vam govorim relacije, odgovornosti i odnose snaga. Ne možeš ti kao ministar sebe izvući iz ove priče. Ne može se ni direktor HEP-a izvući. Međutim, šta se dogodilo? U ovom trenutku direktor HEP-a je pokazao neke dopise za koje si tvrdio da ih nisi dobio. Dobro, vi ste potpisali ovaj zahtjev, to znači da tražite da se taj zahtjev uključi i ministar ili ne traži da će... Apsolutno, dakle, za nas, ja sam vam rekao, vertikala odgovornosti ide Andrej Plenković, ministar gospodarstva. Ako ćemo gledati sada zbog svega, ali to smo na kraju unutar stranačke HDZ-ovske stvari, ako ćemo gledati ljudski pošteno, ukoliko vam je direktor se očitovao da vam je dostavio određene dokumente što vas aboliraju, on se s jedne strane opravdao. I na kraju vidit ćemo što će DORH reći o toj temi, jer vjerojatno i pred DORH-om ta pisma nešto vrijede. Međutim, što se tiče Domovinskog pokreta, sva trojica trebaju pasti, a sad ću vam reći zašto. Zato što mi je smiješna teza koju čujem od dijela oporbe da, eto, ministar je htio nešto riješiti, nešto otkriti, ali mu nisu dali. Nije mu dao Andrej Plenković. I sad, ako itko u ovoj državi ima pravo, pa ja mislim da ga ja imam, jer sam ja u jednoj puno čišćoj situaciji kad mi se nisu svidjele radnje Andreja Plenkovića, zahvalio se i rekao zbogom. Za razliku od mojih kolega iz Mosta. Ja sam, podsjetit ću vas, rekao hvala vam na pažnji, doviđenja, i sad idemo u rat zbog nekih stvari, jer su neke stvari iznad politike. Zašto to ministar nije napravio, ako je tako pošten? Zašto ga sad brane kolege iz oporbe? Pa zato što su isti ko oni. Sad vidimo da su isti ko oni. I nek mi ne pričaju o poštenju i o služenju drugome. Znači, ponovit ću 100 put nekim uđe u uši. Teze kako Ivan Penava i Domovinski pokret nekom služi. Najmoćnijem čovjeku u Republici Hrvatskoj, Ivan Penava, je okrenio leđa i rekao nećeš prolaziti da ne rješavaš ratne zločine i gospodarstvo. I mogu dubiti na glavi sa svojim tezama, ja imam tu referencu. Kakvu referencu oni imaju, evo vidjeli smo iz ovih izjava i poteza ovih dana. Može samo oko postotaka, dakle, izašla je ta informacija da je PPD kupio 63% viškova plina, vi sad spominjate nije 63 nego 6, možda metaforički i samo figurativno, ili imate vi te postotke? Pa ja mislim da, ne da mislim, kažem, mislim, malo se i šalim, PPD je izašao sa podacima gdje je ispalo da je to 6%. Aha, bio njegov. Pazite sad, sumnjam da bi jedna ozbiljna tvrtka riskirala, igrala se sa podacima, s druge strane znamo ko je iznio te podatke, kolega Grmoja. Kom ćemo vjerovati sada? Ćemo vjerovati kolegi Grmoju koji je iznio podatak o 60% da bi odmah taj dan njegov kolega Raspudić rekao pa možda to i nije 60%, ali nije važno. Znači, priča malo jača, nafrizirana, nažalost nema za cilj istinu i pravo, nego ima petljanje u prostoru i političke poene. Što se tiče kolega iz Mosta i osobito predsjednika Mosta, kolege Bože Petrova, cijenio sam ga i cijenim ga, pokušao sam se s njim dogovoriti, nažalost nisam uspio koaliciju i predizbornu i postizbornu suradnju. Međutim, jedan dio Mosta iz respekta prema tim ljudima i uvažavanja prema njima, nikad neću zatvoriti vrata i reći ću da tu ima jedan dio ljudi koji svjetonazorski promišljaju slično nama u Domovinskom pokretu. Međutim, ja, ako ništa drugo, ne zbog svjetonazora, zbog kolegijalnosti, očekujem od predsjednika Mosta objašnjenje jesu li i zašto su nas lagali sa članstvom i ostvarivanjem povlastica tijekom natječaja, odnosno kandidature za zapošljavanje u Državnom izbornom povjerenstvu. Slušati, evo, gostovao je kolega Petrov kod N1, kod naše Ive,
i kolega, ali na televiziji. I pazite, dao je izjavu, ja ga slušam, pokušava nam objasniti da su ostvarili pravo zbog članstva, navodnog članstva kolege Raspudića u Mostu, ali on nije član i nema člansku iskaznicu Mosta. Ljudi, ne postoje to stanje. Ili si član i onda je on saborski zastupnik Mosta, ili je on neovisni saborski zastupnik, član samo kluba Mosta. Ako si saborski zastupnik Mosta, onda si nužno član. Nevjerojatna, dakle, priča koju ne mogu ni mala djeca kupiti, ja molim za malo mrvu dostojanstva i iskrenosti, ukoliko u toj famoznoj oporbi i u demokršćanstvu još ima, dajte nam recite što je istina. Ako gospodin Raspudić nije član Mosta, vi ste zlorabili naše povjerenje. Na tom odboru je sjedio kolega Spajić. Kad su ga informirali da je kolega Raspudić član Mosta, on je čestitao i rekao, mi se povlačimo, ima vas više, tako kažu pravilnici, to treba biti vaš član. Mi doznamo nakon toga, kroz izjave samog gospodina Raspudića, njegove supruge, pa sada i predsjednika Mosta, da on nije član. I još se postavlja pitanje, što je s gospodinom Buljem, za kojeg znamo da nije član. Znači, simulirali ste veću brojku, prevarili ste nas da bi ostvarili određeno materijalno pravo, da bi uhljebili jednog čovjeka. I u oporbi ste. Niti je kolegijalno, niti je fair, niti je pošteno. I na kraju, što to govori o vama, kako vi vidite svijet i kako mislite graditi priču? Ja bih volio da griješim i zato molim, razuvjerite nas. Međutim, po svemu ovom što slušamo ovih dana, teško će nas razuvjeriti jer je ovo istina. Sve skupa, žalosna pozicija.